Gost u studiju u Zagrebu je Marin Mrčela, zamjenik predsjednika Vrhovnog suda Hrvatske i predsjednik Grupe država za borbu protiv korupcije GRECO. Riječ je inače o antikorupcijskom tijelu Vijeća Europe. Najprije dobro došli u program Al Jazeera i naravno ako ministar uprave Kuščević odluči rezati ovlasti komisije, vlada i sabor to prihvate, šta će to značiti za borbu protiv korupcije u Hrvatskoj? Dobar dan najprije svima. Hvala vam na pozivu. Ako treba najprije vidjeti kakav će biti taj konačni nacrt, jer on je još uvijek sada se radi. Ako će doći do smanjenja ovlasti, onda će to biti suprotno preporukama GRECO-a, jer GRECO je ocjenjivao rad povjerenstva, odnosno procjenjivao ga u sklopu jedne od preporuka za sprječavanje korupcije. I mi smo tamo izdali preporuku koja je djelomično provedena, a to je da se povećaju resursi povjerenstva i da se prošire ovlasti povjerenstva u smislu da ima proaktivnu ulogu u sprječavanju sukoba interesa, naglašavam u sprječavanju sukoba interesa, a to je na taj način da izda smjernice zastupnicima u parlamentu što je prihvatljivo, a što nije. Jer važno je spriječiti bilo kakav dojam o mogućnosti korupcije. E sad, kako antikorupcijsko tijelo Vijeća Europe, evo na čijem ste čelu, uopće može reagirati ako jedna država, govorimo sad općenito ili ne samo o Hrvatskoj, recimo ne postupi po preporukama? Ima li ovlasti za sankcije, evo u ovom slučaju Hrvatske? Mi ne radimo sankcije, odnosno nemamo takav način rada. Mi radimo nešto što se zove istorazinski pritisak. Dakle, svaka država dobije određeno vrijeme da ispuni preporuke. Ako ne ispuni preporuke, onda se postavlja jedno dodatno vrijeme, traži se objašnjenje zašto to nije tako, nastoji se utjecati na državu da shvati važnost te preporuke ili tih preporuka i mogu reći da na kraju većina država prihvati te preporuke i na kraju ih ispuni. E kako bi onda trebalo mijenjati zakon o sukobu interesa prema vašem mišljenju? Pa to ovisi od hrvatskih vlasti, ali mislim da svakako ne bi trebalo smanjivati ovlasti zato što je GRECO ocjenjivao postojeći zakon i u tom zakonu je našao dovoljnu osnovu za rad povjerenstva u smislu kako bi ono trebalo raditi. Čak što više mislim da bi trebalo proširiti ovlasti i da bi trebalo povećati resurse. Važno je da, jer je to baš izričita preporuka GRECO-a, da povjerenstvo izda smjernice zastupnicima o tome što je prihvatljivo, a što nije. Koliko je meni poznato, jedna smjernica je do sada izdana, ona je objavljena na mrežnim stranicama, ali mislim da tu ima prostora za još, jer mislim da jedan sklop tih smjernica bi bile dobrodošle, jer ima situacija da zastupnici i nesvjesno ulaze u nekakve aktivnosti koje mogu predstavljati sukob interesa i mislim da bi u tom smislu smjernice mnogo pomogli. E, upravo u tom smislu, kako biste ocijenili dosadašnji rad komisije, povjerenstva? Kako je doprinio, dakle, svijesti o sukobu interesa? Pa mislim da je, mislim, GRECO je to ocjenjivo i rekao je vrlo jasno, osim toga preporuka GRECO-a koja je što se tiče povjerenstva, u načelu znači nastavite tako, ali pojačajte rad i budite još proaktivniji. E sad, o konkretnim slučajevima. Je li Martina Dalić, po vašem mišljenju, ovo je li u aferi Hotmail u vezi sa izradom zakona o Agrokoru, sukobu interesa i isto tako je li i premijer Plenković koji je također prijavljen kao njen nadređeni? To vam ja ne mogu komentirati jer GRECO ne komentira pojedinačne slučajeve, ali sam siguran da će povjerenstvo, ako to dođe pred njih, o tome dati svoju ocjenu. Evo za kraj ponešto smo o tome rekli, ali evo, kako GRECO općenito ocjenjuje borbu protiv korupcije u Hrvatskoj, s obzirom na to da, evo, ni protiv Sanadera nakon 8 godina nema pravosnažne presude? Da, mi ne gledamo konkretne predmete, ali to što nema presude u jednom predmetu sigurno ne utječe na borbu protiv korupcije, jer tih postupaka ima još. Neki su završeni, neki nisu, ali, kažem, GRECO ne gleda pojedinačne predmete, ali gleda ono što je predmet ocjenjivačkih krugova. I tu smo primijetili da je u prva tri ocjenjivačka kruga Hrvatska ispunila
od 36, 35 i pol preporuka, dakle samo jednu do pola nije. A od ovih 11 preporuka čak samo su tri ispunjene, a četiri nisu i mislim da je to prostor koji treba ispuniti. Mislim da si Hrvatska, s obzirom na rejting koji uživa u Vijeću Europe i s obzirom na važnost borbe protiv korupcije, ne smije dopustiti da ima neispunjene preporuke GRECO-a, osobito vodeći računa o tome da u listopadu je jedan sastanak na vrlo visokoj razini u Hrvatskoj, jer Hrvatska predsjeda Vijećem Europe i bilo bi doista neugodno vidjeti da Hrvatska do tada ne ispunjava sve preporuke. Sve ono što mi pratimo je da će Hrvatska trebati podnijeti jedan dodatni izvještaj, kao što je uobičajena procedura. I ja se nadam da će do 9. mjeseca ovi zakonodavni postupci biti gotovi. Nadam se da će to biti i u odnosu na parlamentarce koji još uvijek, iako već 3 godine rade na tome, nisu uspjeli donijeti kodeks za ponašanja, što mislim da bi svakako trebali. Mislim da će trebati ispuniti ovu preporuku što se tiče povjerenstva sa tim proaktivnim pristupom i sa nesmanjivanjem ovlasti, nego naprotiv sa širenjem i pojačavanjem uloge povjerenstva, koje je do sad očito radilo dobro. I još potrebno ispuniti preporuke koje se tiču pravosuđa, odnosno sudbene vlasti i državnog odvjetnika, ali ti postupci su u tijeku. Hvala vam puno. Bio je to Marin Mrčela, zamjenik predsjednika Vrhovnog suda Hrvatske i predsjednik Grupe država za borbu protiv korupcije. Molim lijepo.